Iako je onemogućila tradicionalnu tijelovsku procesiju, kiša nije spriječila vjernike da u župi Gospe Brze pomoći u velikom broju proslave blagdan tijelova. Svečano je euharistijsko slavlje kojim se još jednom vjernici podsjećaju na ustanovljenje svete mise na Veliki četvrtak, predvodio je župnik i dekan Ivan Lenić. I upravo je to ono što je temeljni sadržaj, da mi hvalimo, slavimo, klanjamo se živoj Kristovoj prisutnosti među nama pod prilikama kruha i vina, dakle koje pretvorbom, snagom Duha Svetoga postaju njegovim tijelom i krvlju. I upravo taj sadržaj naše vjere, to tajstvo naše vjere, mi tijelovskim procesijama želimo javno, prolazeći svojim mjestima, gradovima, selima, barem jednim njegovim dijelom, posvjedočiti i iskazati da tu je prisutan Krist, on živi među nama, on je suputnik čovjekov na putovima povijesti do konca svijeta. Procesija je ove godine trebala proći pored dječjeg vrtića i stići u dom za starije i nemoćne, povezati i zazvati tako blagoslov na simbol obitelji i djeteta, a potom i na treću životnu dob koja nas sve čeka, istaknuo je župnik Lenić. Tako da zapravo Isusovom prisutnošću dotaknemo svu stvarnost ljudskoga života, od njegovog djetinjstva do starosti, da zaista Krist bude s nama, svakako zazvati Isusov blagoslov na sve pore našega ljudskoga postojanja, življenja, na sva područja, da on evo nas blagoslivlje, da nam bude i učiteljem i vodičem i suputnikom i onim koji nam je uvijek naš spasitelj. Blagdanska sveta misa na Tijelovo bila je prilika i za zahvalu za školsku godinu koja je pri svome kraju.